Poštovane gledateljice i gledatelji, dobra večer. Grad Tarz smješten je u ravnici drevne Kilikije. Danas bi rekli da je on na jugu Turske, udaljen nekih 20 km od Sredozemnog mora. To je područje bilo naseljeno još u doba Neolitika. Smješten na južnom ulazu u gorje Taurus, usred plodne ravnice, Tarz je bio bogat grad još u 5. stoljeću prije Krista. Ali svoj pravi procvat on će doživjeti u Rimskom carstvu. Ulazi u taj grad kasnije Kleopatrina vrata i izazivaće divljenje mnogih putnika i trgovaca. Tarz nije bio poznat samo po proizvodnji tkanina, poljoprivredi i trgovini. Tamo je bilo središte velike stoičke filozofske škole. Tamo je rođen i Atenodor Kananit, učitelj Oktavijana, kasnijeg rimskog cara Augusta. Zbog toga će i Tarz imati posebno mjesto u Rimskom carstvu. Postaće jedan od najvažnijih gradova istoka. Oko 10. godine po Kristu rodio se najznačajniji stanovnik grada Tarza. On je rođen u židovskoj obitelji, dobio ime Šaul ili Savao. S obzirom da je obitelj imala rimsko građansko pravo, dobio je i rimsko ime, Paulus. On je izučio za rabina u Jeruzalemu, ali je dobio i solidno helenističko obrazovanje. Govorio je hebrejski, aramejski i grčki jezik. Prema tradiciji dijaspore židovske izučio je i jedan zanat. Bio je to zanat izrađivača šatora. Ali taj čovjek neće biti rabin, niti izrađivač šatora. On će u povijest ući pod imenom Pavao i on će uz Petra utemeljiti prvu kršćansku zajednicu. Pavao je imao nadimak apostol naroda. Petar je bio stijena na kojoj je sagrađena prva crkva. Kako su Petar i Pavao utemeljili prvu kršćansku zajednicu? Kakav je bio svijet u kojem su oni putovali? To su teme večerašnje treće povijesti. Dakle, prije nego što počnemo govoriti uopće o rimskoj politici na istoku, carskoj politici, morali bismo malo poći dublje u povijest kojih stotinja godina, kada zapravo čitavo to područje dolazi u interesnu sferu Rimljana na jedan zanimljiv način, zapravo kada maloazijski kralj, odnosno pergamski kralj Atal III, u svojoj ostavštini, nakon njegove dakle smrti, ostavio je 133. godine prije Krista u rimskoj državi svoje kraljevstvo. Naravno, to nije se svatko slagao s takvim planom, pogotovo vladari okolnih država koji su pošto poto htjeli zadržati taj dio Mediterana i dublje kopna unutra za sebe, odnosno za svoje interese. Među njima se najviše odmah zapravo pri proglašenju da je to rimski teritorij našao se čovjek koji se zvao Aristonik, koji je tvrdio da je nasljednik Atala III. I koji je govorio da je on legitimni nasljednik, da on ima pravo na taj teritorij. Dignuo je ustanak protiv Rimljana koji je vrlo brzo zapravo bio ugušen. Međutim, najvažnija ličnost koja se tu našla bio je Mitridat, punski kralj, koji je imao svoje kraljevstvo na istočnoj obali Crnoga mora i koji je počeo tamo 90. godina prije Krista napadati rimski teritorij. To naravno naišlo je na veliko odobravanje kod lokalnog pučanstva koje se onako bunilo radi poreza koje su Rimljani nametali tom stanovništu. Pa je tako već u tim ranim borbama poginulo oko, prema izvorima, oko 80.000 rimskih građana koji su se tamo zatekli. Moguće da je broj preuveličan, ali to je podatak koji imamo. Sula je bio poslan kako bi zaustavio Mitridata. U početku je imao donekle uspjeha. Međutim, Sula se morao vratiti u Rim kako bi upravo je započeo rimski građanski rat, kako bi uspostavio situaciju tamo. To je iskoristio Mitridat koji je dalje napadao rimske teritorije, čak je došao do Grčke, opustošio Atenu i onda je opet Sula došao oko 85. porazio ga i protjerao natrag prema istoku i prisilio ga je zapravo na mir. Finalni udarac zadao mu je Pompej koji ga je porazio 66. na Orontu i od tada je čitavo to područje prešlo u rimske ruke. U proljeće 4. godine prije Krista umire Herod Veliki, kralj Judeje. U 33 godine vladanja sagradio je mnoge utvrde, luke, akvedukte, kazališta i hram u Jeruzalemu.
Herod je dao ubiti svoju suprugu Marijamne, njezina brata, djeda, majku i dva njezina sina. Nakon njegove smrti rimski car August, koji je bio blizak Herodu, donio odluku da se Herodova sina Arhelaja imenuje etnarhom Judeje, Samarije i Idumeje. Herodova sina Filipa postavio je za tetrarha Bataneje, Trahontide i Auranitide, a Heroda Antipu, Herodova najmlađeg sina, postavio je za tetrarha Galileje i Pereje. Filip, najmirniji od Herodovih sinova, vladao je do smrti 34. godine poslije Krista. Herod Antipa vladao je 5 godina dulje, a onda ga je rimski car Kaligula protjerao pod optužbom da se dogovara s rimskim neprijateljima. Arhela je vladao samo 10 godina. Na zahtjev njegovih podanika, Rim ga je maknuo s vlasti 6. godine poslije Krista. Područje pod Arhelajevom vladavinom organizirano je u rimsku provinciju Judeju, kojom su vladali rimski prokuratori. Moj večerašnji sugovornik u trećoj povijesti je dr. Darko Tepert s Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Zagrebu. Dr. Tepert, dobro večer. Dobro večer. Da krenemo ovu priču o apostolima Petru i Pavlu sa gradovima odakle su oni došli. Dion Zlatousti tvrdi da u jednom od svojih govora da je Tars bio poznat po neposlušnim ljudima. Zna li se nešto o Pavlu, o njegovom djetinjstvu, o njegovom školovanju, je li on zapravo nastao u toj tradiciji neposlušnih ljudi iz Tarza? On, da, za njega je rečeno da potječe iz Tarza, iako tu imamo i nekih drugih vijesti o samome Pavlu. Naime, kako s Pavlom, tako i s Petrom imamo problema s izvorima. Najprije jer ono što o njima znamo, znamo prije svega iz Novog Zavjeta, o Pavlu posebno iz Djela apostolskih, i onda ono što je zapravo izvor iz prve ruke, a to su njegove poslanice. Mi u Djelima apostolskim, koja nastaju negdje nakon 80. godine, obično se drži između 80. i 90. godine, saznajemo da je Pavao iz Tarza. On je tamo mogao se naći, naravno, unutar židovske dijaspore koja je ondje postojala, o tome postoje također svjedočanstva, ali i židovske dijaspore koja je živjela u jednom vrlo kozmopolitskom okruženju, kakav je Tars bio, kao jedan grad koji je zapravo lučki grad tamo u Ciliciji, koja je tada bila i dio pokrajine, veće pokrajine Sirije, Cilicije, gdje je imao prilike pa doći u vrlo blizak susret s različitim kulturama, civilizacijama, različitim strujanjima u mišljenjima koja su se ondje nalazila. Druga vijest koju imamo o mjestu njegova rođenja prenosi nam je tek Jeronim. To je vijest da je rođen u Giskali u Galileji. Giskala nam je inače poznata iz židovskih ratova tamo gdje se nalazio i Josip Flavije. Ali ta je vijest vrlo kasna zapravo i vjerojatno nije za baš se držati te vijesti, nego bismo trebali možda više se držati Tarza, tim više što je vrlo snažno to svjedočanstvo i u Djelima apostolskim i u ostaloj tradiciji koju imamo o Pavlu. Tako da je imao i to jedno židovsko obrazovanje koje je očito bilo vrlo detaljno, je to u Jeruzalemu. I konačno imao je onaj nauk koji je trebao svaki židov obaviti, i to je po svim propisima koji su onda ušli u Talmud, a to je da svaki židov treba izučiti neki zanat da se ne bi odao lijenosti. Jezik poslanica je jezik zapravo Novog Zavjeta, s tim što su Pavlove poslanice pisane jednim boljim grčkim, rekao bih, jer je on rođen u Tarzu u Grčkoj. Tarz je u to vrijeme bio značajan trgovački grad, čak su imali i univerzitet. Pavao se tamo školovao i možemo reći da je njegov jezik zapravo grčki jezik, premda je židov, oba roditelja su mu židovi, ali je prihvatio grčku kulturu, zapravo bio i rimski građanin. Mogao se pozvati na rimsko pravo jer je rođen u rimskom carstvu. Tako da je njegov jezik s jedne strane teološki snažan, bogat. Pavao je zapravo prvi teolog, rekli bismo pravi teolog. Njegove poslanice su prvi novozavjetni spisi. Tek nakon Pavlovih spisa napisana su evanđelja i kasnije još neke poslanice. Što je sa
Petrom, sa Šimunom, znamo li o njegovom podrijetlu? Dakle, spominje se da je rodom iz Galileje, da je ribar, da živi u Kafarnaumu. Znamo li još nešto? Sa njega je u evanđeljima rečeno da je iz Betsaide. Betsaide je bio jedan grad koji je nešto sjevernije od Kafarnauma uz obalu rijeke Jordana prije nego što se ona ulije u Galilejsko jezero. Problem imamo mali s tom Betsaidom jer je postojao grad Betsaida Julija koji je bio da na obali Jordana, ali na istočnoj obali Jordana unutar područja koje se zvalo Gaulanitida, to je ono što se danas zove Golan, Golanska visoravan, i pripadalo je zapravo jednoj drugoj tetrarhiji. Tako da mnogi pretpostavljaju da je zapravo Petar, odnosno Šimun, kako mu je bilo židovsko ime, bio podrijetlom možda iz sela koje je odgovaralo tom gradu, ali sa zapadne obale Jordana. Znamo također da mu je brat bio Andrija i da su se onda našli u Kafarnaumu. Pretpostavit se može da se Petar oženio u Kafarnaum, jer se spominje onda u Kafarnaumu kuća u kojoj on živio zajedno sa svojom punicom. Spominje se njegova punica, tako da znamo da je bio i oženjen. Od 6. godine poslije Krista i uvođenja izravne rimske vlasti nad Judejom do 26. godine Judejom vladaju rimski prokuratori Koponije, Marko Ambibul, Abije Ruf, Valerije Grat. Prokurator odgovara izravno caru u Rimu. On nadzire vojsku, prikupljanje poreza i sudske poslove. Židovi uživaju samoupravnu vlast. Najvažnije tijelo te samouprave je Veliko vijeće ili Sanhedrin. Pod vlašću rimskih prokuratora, Judeja postaje jedna od nemirnijih provincija. Godine 26. za prokuratora dolazi Poncije Pilat, rimski vitez. Za vrijeme upravljanja Poncija Pilata, Judeja je još nemirnija. Čim je došao Pilat iz Cezareje, inače središta rimske vlasti u Judeji, dovodi rimske trupe u Jeruzalem kako bi ondje prezimile. Legionari nose i likove cara, no za Židove to svetogrđe. To je prvi u nizu sukoba između Pilata i Židova. Oko 30. godine u Jeruzalem dolazi Isus Krist, stiže na svetkovinu Pashe. Grad je tada pun židovskih hodočasnika i rimski prokurator odlazi iz Cezareje u Jeruzalem zajedno s dijelom svoje desete legije. S Isusom u Jeruzalem dolazi i Petar. Pavao, tada još Šaul, također je u tome trenutku u Jeruzalemu. U samo nekoliko dana dogodit će se ključni događaj u životu i Petra i Pavla. Isusa su židovski vjerski poglavari optužili da buni narod i predan je Ponciju Pilatu, koji ga osuđuje na smrt razapinjanjem na križ. Dakle, oko 30. godine je po Kristu. Jeruzalem je pun hodočasnika, Pasha je, tamo je i Poncije Pilate, dolazi iz Cezareje, dovodi sa sobom desetu legiju, sve je puno doušnika, špijuna, u taj metež ulazi Krist na magarcu. Gdje su Petar i Pavao u tom trenutku? Petar prati Krista. Znači, na tom njegovom isto posljednjem putovanju u Jeruzalem, Petar je zajedno s ostalim Isusovim učenicima uz njega. Do onog trenutka kada će Isusu biti suđeno, kada on u Getsemanskom vrtu biva zarobljen, tada se i oni rasprše, pa i Petar ima u evanđeljima onaj izvještaj o tome kako ga je Petar tri puta zanijekao. Za Pavla znamo to da je nakon Isusove muke, smrti, nakon njegovog uskrsnuća, kada su se već prvi kršćani počeli okupljati, kada su počeli propovijedati, da se Pavao našao tamo kada je bio kamenovan Stjepan, u kršćanskoj tradiciji prepoznat kao prvomučenik. Pavao je ondje naveden u djelima apostolskim kao svjedok toga kamenovanja i kaže se da je bio mladić. Ta riječ koja se ondje spominje, prema Hipokratovoj podjeli čovjekove dobi, označavala bi nekog čovjeka koji je tada mogao imati 20 godina, nešto više od 20 godina. Tako da je doista bio vrlo mlad i ne znamo je li prije toga bio duže u Jeruzalemu u vrijeme kad je Isus bio ondje, znači na samu Pasku. Tako da ne bi čudilo da se i on tamo našao, ali ne znamo je li upoznao ili je li vidio, imao priliku vidjeti Isusa. Možda taj metež koji je prikazan u evanđeljima je preuveličan oko Isusovog križnog puta, oko njegovog razapinjanja, jer to nije bio
izdvojeni i jedinstveni slučaj da je netko završio na križu. To je bila vrlo česta zapravo kazna i vrlo čest način smaknuća tada, osobito na području Judeje. Svi teritoriji na području istočnog Mediterana malo su drugačiji bili koncipirani nego klasične rimske provincije. To su, mnogi od tih teritorija su samostalno funkcionirali, mnogi su gradovi imali autonomiju. Mnoge države koje su im bile kao vazalske države imali su donekle vlastitu upravu, vlastitu autonomiju, a to se pogotovo odnosilo na vjerska pitanja, jer mnoge etničke, odnosno tamo su bile to većine, imali su pravo ispovjedanja svoje vjere i to zaista nikakav problem nije bio tada za Rimljane. Rimljani su tako uspostavili nekoliko provincija za Augusta, konkretno Judeju, Siriju, koje su se kasnije pokazale kao vrlo bitne provincije. Pred kraj Tiberijeve vladavine, žalbe na Pilatovo upravljanje Judejom došle su do Vitelija, upravitelja Sirije, koji 36. godine zapovijeda Ponciju Pilatu da otputuje u Rim i ondje se opravda caru. Za prokuratora je imenovan Marcelije, te 36. godine kamenovani apostol Stjepan. Dok je Pilat putovao prema Rimu, umro je Tiberije. Pilat je pak, prema nesigurnoj tradiciji iz 4. stoljeća, počinio samoubojstvo prema nalogu novog cara Kaligule. Prema kršćanskoj tradiciji, Pilat i njegova supruga prešli su na kršćanstvo. U dijelima apostolskim na početku spominje se da 11 je apostola i onda Petar drži govor, čini mi se, pred 120 ljudi i tada se kockom izabire 12. apostol, čini mi se, Matija. Kakva je ta zajednica? Može li se reći da je Petar već tada prvi čovjek te zajednice? Pa u novozavjetnim tekstovima nije to toliko jasno. Vidimo, međutim, da u Jeruzalemskoj zajednici imamo, barem tada na početku, malo kompliciraniju strukturu. Spominje se tamo Jakov isto kao svojevrsna glava crkve. Isto Pavao kad govori u poslanici Galačanima o svom dolasku u Jeruzalem, onda spominje tamo stupove crkve, pa navodi Jakova, navodi Ivana, navodi Kefu. Kefa je bilo hebrejsko, zapravo aramejsko ime Petra. Tako da, da imamo naznake da je Petar na čelu crkve, ali nije to još u Novom Zavjetu toliko jasno koliko će to biti jasnije kroz neku kasniju tradiciju. Prvo, treba shvatiti da je to bila jedna mala zajednica. Brojevi su svakako preuveličani u dijelima apostolskim gdje se htjela naglasiti moć Božje riječi, moć djelovanja Duha Svetoga, pa zato i autor dijela apostolskih tu možda s brojevima je, recimo tako, malo slobodniji. Ali vidimo tu zajednicu koja je prije svega židovska zajednica, koja se sastoji od židova iz područja Judeje, Galileje i okolnih krajeva, ali i od židova iz dijaspore. I neki prvi sukobi će zapravo nastati tu unutar zajednice i zbog različitog jezika kojim su se koristili. Ovi na području Judeje, Galileje i okolice su češće koristili aramejski jezik. U dijaspori je bio grčki jezik, vlastiti jezik židovske zajednice. A onda u nekim kasnim razdobljima će se pojaviti ta podjela na zajednicu koja je židovskog podrijetla i zajednicu koja je poganskog podrijetla. U posljednjim godinama Tiberijeve vladavine, Herod Agripa I, sin Antipatera i unuk Heroda Velikog, postaje tutor Tiberijevu unuku. Herod Agripa odrastao je u Rimu, u društvu Tiberijeva sina Druza. Dok je bio tutor Tiberijevu unuku, Agripa se sprijateljio i s Kaligulom. Zbog jedne neoprezne primjedbe o Tiberijevoj vladavini, koju je čuo jedan od slugu, Agripa je zatvoren, ali godinu dana nakon toga Tiberije je umro, a Kaligula postao carem. Novi car postavlja Heroda Agripu za tetrarha područjem kojim je nekad vladao Filip. Zašto Pavao odlazi u Damask? Dakle, od Jeruzalema do Damaska je 240 km, putuje se najvjerojatnije magarcima, dakle to je put možda oko tjedan dana. Zašto on odlazi tamo? U poslanici Galačanima on piše: preko svake sam mjere progonio i pustošio crkvu Božju. Je li to bio posao zbog kojeg je on krenuo u Damask i što mu se dogodilo na tom putu? Da, on je prema dijelima apostolskim
krenuo u Damasku upravo s vjerodajnicama da bi i ondje progonio kršćane, da bi i ondje činio ono što je on htio činiti u dobroj vjeri. On je zapravo sebe uvijek doživljavao kao dobrog Židova i htio je zaštititi tu svoju vjeru od nekih krivih učenja, kako je on tada vidio. I u poslanici Galačanima se to vidi. Odlazi prema Damasku, tamo na tom putu on susreće Krista, zapravo ima viđenje u kojem on vidi uskrsloga Krista koji ga pita zašto me progoniš. U Djelima apostolskim je zapravo taj Krist uspoređen sa crkvom. Ko progoni crkvu, progoni Krista, tako je to rečeno u Djelima apostolskim. I tu Pavao mijenja život. Mnogi tu radije govore o promjeni života nego li o nekom obraćenju. Jer Pavao i dalje vjeruje da je on Židov i on vjeruje da on sada kada je susreo Krista, da on zapravo u punini živi svoju vjeru. On dolazi u Damask i tamo zapravo se događa susret s prvim kršćanima. Tu on zapravo prvi put ulazi unutar zajednice. Do sada je tu zajednicu poznavao izvana kao progonitelj zajednice, a ovdje ulazi unutar zajednice i prikazano je u Djelima apostolskim kako je to bilo zapravo i veliko jedno nepovjerenje prema njemu, prema onome koji je prije toga progonio crkvu. I on vrlo detaljno u poslanici Galačanima opisuje, čak navodi i vrijeme, koliko je vremena, koliko godina, gdje je proveo 3 godine je živio povučen, onda je tek došao u Jeruzalem, kaže da je onda tamo susreo Kefu, to jest Petra. Kakav je bio odnos između Petra i Pavla? Ponovno se vraćam na poslanicu Galačanima. Pavao piše, videći da je meni povjereno propovjedanje evanđelja među neobrezanima, kao Petru među obrezanima. Znali se da li je već tad postala ta podjela i kako se širi zapravo ta kršćanska zajednica iz Jeruzalema, iz Svete zemlje, dalje do Male Azije. Kako nastaju te zajednice? To je opet zanimljivo usporediti poslanicu Galačanima i Djela apostolska. Recimo, u Djelima apostolskim Petar je zapravo prikazan kao onaj prvi koji ide među pogane. On je tamo prikazan kako ide u Cezareju satniku Korneliju, koji je bio Rimljanin, njemu navijestiti evanđelje. S druge strane, u poslanici Galačanima Pavao govori o ovoj podjeli. Kasnije će, čini se, takva podjela manje više postojati, gdje Pavao u kasnijem razdoblju odlazi stvarno u područja koja su izrazito poganska, ali opet je njegov način djelovanja takav, barem prema Djelima apostolskim, da najprije ide u sinagogu, gdje god ima Židova, najprije ide među Židove, najprije njima navješćuje evanđelje, najprije njima prenosi kršćansku vjeru, a onda ako tamo ne uspije, onda tek ide prema drugima. Tako da možemo reći ima dvostruki način gledanja na tu podjelu između pogana i Židova. Mi nalazimo onda Petra vezanog uz s jedne strane Jeruzalem, ali kasnije i uz Antiohiju. On djeluje zajedno s Pavlom jedno vrijeme u Antiohiji, tamo ga i Pavao proziva jer se priklonio jednoj isključivo židovskoj struji unutar kršćanstva koja je vjerovala da je potrebno obdržavati sav zakon židovski da bi se moglo biti kršćani, dok je Pavao bio uvjerenja da je jedini način kako netko dolazi do spasenja vjera u Isusa Krista bez obdržavanja toga zakona. I tu je došlo do možda nekog sukoba, možda čak prejaka riječ sukob, jer bi se možda lakše moglo ili bolje moglo govoriti o nesporazumu ili, ja bih čak rekao, o nekom bratskom popravljanju, gdje Pavao si uzima to pravo da može reći Petru, gle, ovo ti nije dobro što činiš. I vidi se da kasnije oni surađuju. Zašto Petar odlazi u Rim? U prvoj Petrovoj poslanici, on, čini mi se, završava riječima, pozdravlja vas crkva iz Babilona. Je li Babilon Rim? Pa čini se da u toj poslanici Babilon označava Rim. To nije jedino mjesto. U kasnijem još tekstu iz Novog Zavjeta u knjizi Otkrivenja također se spominje Babilon koji također, čini se, označava Rim. Babilon kao
oznaka nekog grada koji bi bio središte grijeha, ali središte opasnosti za zajednicu. Kako je to bilo u Starom Zavjetu za Židove, tako bi sada to bio Rim za kršćane. U novozavjetnim tekstovima nemamo nikakve naznake zašto bi Petar išao u Rim. Prema nešto kasnim tradicijama iz drugog stoljeća imamo tekstove koji nam govore da je on bio neko vrijeme na čelu crkve u Antiohiji. Jedan tekst mnogo kasnije iz 9. stoljeća govori da je bio 7 godina biskup Antiohije. I govori se onda u jednom apokrifnom dijelu koje se zove Dijela Petrova, koji se sačuvao u samo jednom rukopisu. U tom dijelu se govori o tome da je otišao u Rim kako bi ondje pobio naučavanje nekoga Šimuna Maga, čarobnjaka, jednoga koji se već spominje u dijelima apostolskim. To bi bio razlog zašto bi tamo završio, ali to su tako nepotvrđena nagađanja koja mi o tome možemo imati. Pavao piše konkretnim kršćanskim zajednicama. To su redovito kršćanske zajednice koje on sam osnovao. I nakon toga bi Pavao kao misionar, nakon osnutka jedne kršćanske zajednice, on bi išao u drugi grad, ponovno bi osnivao kršćansku zajednicu i tako Mediteranom obilazio, stvarao, širilo se kršćanstvo i po njegovom propovjedanju. Međutim, budući da je Pavao mogao samo jedno limitirano vrijeme ostati u tim zajednicama, nakon njegovog odlaska često puta su se događale nekakve nesuglasice i teološke naravi i s obzirom na življenje kršćanske zajednice. Zbog toga je imao potrebu tim zajednicama obratiti se iznova pismima. Nije mogao osobno doći zbog drugih obveza, zbog misionarskog djelovanja, ali je pismenim putem davao upute i vodio svoje zajednice i onda kada nije bio sam nazočan. Te se upute ili pisma mogu tako strukturirati. Redovito Pavao piše u dva glavna dijela. Jedan prvi dio je jedan teološki dio, dogmatski dio, rekli bismo, drugi dio je jedan nagovor, parenetski dio. Znači on, budući da znate ovo, ja vas sada potičem da činite ovo. Odnosno, to se često puta kaže u teologiji, pa prvi dio poslanice je indikativ, a drugi imperativ. Kako Pavo odlazi na svoje prvo veliko putovanje i zašto? Dakle, on je već u Damasku jedva izvukao živu glavu. Putovanja u starom vijeku, pogotovo putovanje morem, bilo je znatno riskantno. Kako on odlazi na ta putovanja? Zašto? Pogotovo ako se zna da u svakom trenutku je postala opasnost da on zbog širenja te nove vjere, grubo govoreći, zaglavi, kako od židovske zajednice, tako i od rimskih vlasti. Kako su rimske vlasti reagirale na sve to? U dijelima apostolskim je opisano da je razlog tog odlaska poticaj koji su osjetili u Antiohijskoj crkvi, koji su pripisali Duhu Svetome, i onda su posvetili Pavla i Barnabu, koji je zapravo prikazan kao onaj koji je otkrio Pavla, posvetili su ih da idu na to prvo misijsko putovanje. Prvo putovanje koje je bilo usmjereno najprije prema Cipru i onda središnjem dijelu Male Azije, sve do Antiohije tamo u južnom dijelu Galacije, u tom dijelu koji se zove Pizidija. Pavao se koristio onim što je zapravo postojalo na području tada već Rimskog carstva. To su razvijeni putevi. Recimo, jedan put od područja Palestine do Rima je mogao trajati nekih 15 dana ako je sve išlo po planu. U tim početnim vremenima kršćanstva, pa i tada kad Pavao djeluje, Rim nije imao neki negativan odnos prema kršćanima, već i zato što je to bila vrlo malena zajednica. Tako da Rimu nije predstavljao problem. Nastaće puno veći problemi sa Židovima tamo od 60. godina pa do onoga židovskog ustanka. Tu su se osjećali problemi u Maloj Aziji jer su u pojedinim gradovima rimske vlasti, kako bi dobili na svoju stranu i židovsku populaciju, Židovima omogućavali različite povlastice, čak i egzemciju od plaćanja nekih poreza, što onda nije bilo dobro viđeno u lokalnom stanovništvu, tako da možda više tih sukoba je bilo na toj lokalnoj razini, ne na razini između službene državne vlasti i Židova ili kršćana.
Rimljani su ustrojili provincije na istoku na način da oni su bili izvršioci vrhovne vlasti, međutim, pitanja koja su bila najškakljivija u tom periodu i na tom području, to su bila religijska pitanja koja su Rimljani zapravo prepustili lokalnim svećenicima i njihovoj unutrašnjoj hijerarhiji. I to je ono zapravo gdje se vidi diplomacija rimska, gdje se vidi njihova razboritost, da se neće miješati u nešto što su religijska pitanja na način da interveniraju silom na to, nego su jednostavno prepustili lokalnom pućanstvu da vodi ta pitanja, ali da pritom oni moraju priznavati kult cara, moraju priznavati rimske državne bogove i da osim toga ne bi trebalo nikakvih zapravo problema biti u čitavom, na čitavom području. Kaligula je namjeravao postaviti Heroda Agripu iza kralja Judeje, ali 41. godine poslije Krista car dolazi na ideju da u hramu u Jeruzalemu postavi svoj kip. To Judeju dovodi na rub pobune. Nakon Kaligulina ubojstva iste te godine, na prijestolje dolazi Klaudije, koji obnavlja staru kraljevinu Judeju i na njezino prijestolje postavlja Heroda Agripu. U svojoj kraljevini Herod Agripa provodi pravovjernu židovsku politiku i progoni židove kršćane. On je zatvorio Petra i dao pogubiti Jakova, jedinog apostola čije je mučeništvo opisano u Novom Zavjetu u Djelima apostolskim. Herod Agripa umire 44. godine. Nakon njegove smrti, Judeja ponovno postaje rimska provincija. Drugo Pavlovo putovanje mi se čini posebno zanimljivo. Dakle, on namjerava otići u Efez, on je u Maloj Aziji, nakon toga je Makedonija i onda se spušta u Grčku, dolazi u Atenu, dolazi u Korint. Korint je kozmopolitski grad par excellence. Ali ono što mi se čini posebno zanimljivo, i Atena i Korint su gradovi gdje su filozofi već stoljećima držali rasprave, gdje je postala zapravo jedna tradicija uvjeravanja i razgovora. I tu mi se čini zanimljiva ona prva poslanica Korinćanima gdje Pavao piše gdje je mudrac, gdje je književnik, gdje je istraživač ovog svijeta, zar nije Bog učinio ludom mudrost svijeta? Filozofi će pisati stranice i stranice u ovoj zadnjoj rečenici, ali kako je bilo Pavlu otići na ta mjesta, tamo pokušati zapravo propovijedati novu vjeru i kako je bilo zapravo njemu u Ateni i Korintu? Kako se našao u toj jednoj sredini koja je već navikla na itekakve govornike, na krajnjoj liniji, na mnoge velike ljude koji su prošli kroz te gradove? Ako Pavla upoznajemo iz njegovih poslanica, onda možemo reći da i ni njemu nije bilo strana umjetnost govorništva, retorika. I njegove su poslanice ustrojene prema najboljim pravilima pisanja toga doba. Tako da imaju istu strukturu kakvu bi imale redovita pisma koja su se tada pisala, s time što on vrlo mudro onda koristi te dijelove, tu podjelu koja se tada koristila unutar pisanja pisama. Kad dolazi u Atenu, tu imamo primjer jednog navještaja nežidovima, navještaja poganima, koji ne polazi od te povijesti koju oni nisu niti poznavali, nego polazi od onoga što je njima poznato. I tu imamo govor i o svem stvorenju, znači o svemu što vidimo oko sebe, svemu svemiru, gdje Pavao kaže da se može prepoznati onaj koji je stvorac svega toga. I osim toga koristi se i smicalicom gdje vidi žrtvenik koji je posvećen nekom nepoznatom Bogu. Kaže, e, toga vam Boga ja navješćem. Kad se on nađe na Areopagu, njegova argumentacija koja je ondje iznesena se vodi između, kad čovjek pažljivo čita, između stoičkih i epikurejskih pozicija. Tako da se vidi da, ako ne sam Pavao, ali onaj koji je pisao djela apostolska, je to jako dobro poznavao. I kršćanstvo se od početka tako počelo ugrađivati u onaj svijet u koji je dolazilo. To je vidljivo, evo baš kada je on u Korintu, vidljivo je iz poslanica Korinčanima, gdje on itekako poznaje taj svijet i pokušava pomoći kršćanima da u takvom svijetu žive, ne izdvajući se, on tako kaže, baš samo ne možete pobjeći iz svijeta, u tom svijetu živite i tu trebate naučiti živjeti. Kakav je bio uspjeh tih putovanja, pogotovo s obzirom na pogibelj koju on doživio?
Znamo li iz arheoloških ostataka, iz pisanih zapisa, kako su recimo izgledale te prve kršćanske zajednice u Efezu, u Ateni, u Maloj Aziji, u Antiohiji? Zapravo iz arheoloških nalaza se vrlo malo može reći, baš zato što su to bile vrlo malene zajednice koje su se okupljale po kućama. Ono što će se pojaviti recimo na području Sirije, a onda i drugdje, to su mjesta okupljanja kršćanske zajednice za koja su prilagođene nastambe ljudi, to se onda obično naziva domus eklezije. Imamo nešto slično u Kafarnaumu, baš oko Petrove kuće, gdje je ta kuća, odnosno soba u kojoj je Isus stanovao unutar Petrove kuće, gdje je ta soba prilagođena. Točno se vidi da je krajem prvog stoljeća, da je prestala njezina uporaba, ona normalna u jednom domaćinstvu, nema više razbijene keramike, nema više novčića koji su nađeni, podovi su uglađeni sa žbukom, kasnije su ožbukani zidovi, ta je prostorija onda proširena, znači dobiva jednu novu namjenu. I tako treba zamisliti i drugdje. Kasnije će se onda pojaviti u kasnim nekim, pa i stoljećima može se reći, arheološki nalazi. Ali imamo pisana svjedočanstva. Imamo već, recimo, što se Korinta tiče, ne samo Pavlove poslanice Korinčanima, nego imamo i poslanicu Klementa Rimskoga kasnije, znači u drugom stoljeću Korinčanima, gdje on podsjeća i na Pavlova putovanja, podsjeća da je Pavao bio u Korintu, ali vidimo da se on obraća tamo jednoj kršćanskoj zajednici. I na gotovo svim mjestima gdje je Pavao bio, te kršćanske zajednice su nastavile rasti. Znači, nije to bilo samo jedan bljeskoviti trenutak, nego je to bio početak jednog onda novog života te zajednice. Poslanice se prepisuju. Prepisuju i šire po kršćanskih zajednicama. Sam Pavao bi znao potaknuti zajednice kojima bi se direktno obraćao i rekao, pročitajte to i u drugim zajednicama. Mogla bi ići ista poslanica u drugu zajednicu ili bi se kopirala, prepisivala. Znači, u to vrijeme se jedan bi čitao na glas, a drugi bi pisao. Tako je Pavao. Pavao svojom rukom nije pisao, nego bi govorio, a njegov pisac bi zapravo pisao njegove poslanice, a onda bi drugi kopirali i slali. Širilo se po čitavom tome mediteranskom bazenu. Tako je bilo sa svim knjigama. Ručno se to prepisivalo, naravno, ono vrijeme. I Septuaginta je tako se proširila. Sveto pismo prve kršćanske zajednice je zapravo Septuaginta, odnosno Stari zavjet. Nije postojao Novi zavjet, postojali su, Pavao je počeo sa poslanicama. Kao što se širila Septuaginta, znači prepisala bi se i poslala u neku zajednicu, tako i zato su one vrlo brzo, Pavlove poslanice, dobile autoritet i su se čitale redovito u vrijeme kada su se kršćanske zajednice sastajale radi liturgije, najčešće Euharistije. Onda bi se čitala Septuaginta, a nakon toga bi se čitali Pavlove poslanice. Tako da se već u to vrijeme stavilo nekako na razinu Svetog pisma ono što je Sveti Pavao pisao svojim kršćanskim zajednicama. Pavao ima ta tri velika putovanja. Treće, Korint je vrlo važan grad na trećem. Ali onda dolazi do jednog događaja koji mi se čini poseban. To je to njegovo uhićenje. Spomenuli ste Rimljane, Rimsko carstvo u biti nije puno polagalo u što vjerujete dok ne dirate sustav na čelu sa rimskim carom. Zašto onda Pavao biva uhićen? I da nije bilo nesretne okolnosti da njegova obitelj ima rimsko građansko pravo, on bi ostao bez glave. Zašto? Nakon njegovog trećeg misijskog putovanja, možda tu treba spomenuti i Efez i njegov dugi boravak u Efezu, dakle on i piše i možda najvažnije poslanice i poslanice Korinčanima i poslanicu Galačanima, pa i poslanicu Rimljanima, on dolazi u Jeruzalem putem. Na povratku svi ga odgovaraju isto od toga puta, tako je prikazano u djelima apostolskim. Sad više nemamo ono svjedočanstvo iz prve ruke, iz Pavlovih autentičnih poslanica o tom putovanju, ali onda se moramo osloniti na djela apostolska. Dolazi u Jeruzalem i ondje se pojavljuje u hramu. Djela apostolska prikazuju zapravo da židovski starješine fabriciraju jednu optužbu protiv Pavla
Tako da on završava onda na sudu. On je optužen u stvarima koje se tiču židovskog zakona. I zato se i rimske vlasti, tada na području Judeje, nisu spremne uključivati u taj jedan sukob koji bi bio unutar Židova. Već vjerojatno i zbog opreza da se ne bi potaknula još neka pobuna na kakve su već bili navikli na tome području. I onda imamo jedno razdoblje Pavlovog boravka u Cezareji. Riječ je o Cezareji koja se obično onda naziva Cezareja Primorska. To je danas nešto sjevernije od Tel Aviva, između Tel Aviva i Haife, zapravo na sredozemnoj obali, koja je bila središte provincije Judeje u rimsko doba. Tamo je bilo sjedište upravitelja. Upravitelj na kraju kaže da se kojim slučajem Pavao nije pozvao na cara kao rimski građanin, da bi on mogao biti slobodan. Ali budući da se pozvao na cara, ima to pravo da mu bude suđeno u Rimu. I tu počinje onda taj njegov put prema Rimu. O tom putu moramo nešto reći. Dakle, doživljava brodolom. On spominje jedan dan i noć u bezdanu. Možda je čak ostao na moru to vrijeme. I sad vas pitam, je li otok na kojem je on spašen Malta ili, kako tvrde neki hrvatski arheolozi, Mljet? Dijela apostolska pisana su grčkim jezikom. Tamo je taj otok nazvan Melite. Melite je grčko ime otoka Mljeta i grčko ime Malte. Tako da po samom tekstu ne možemo biti sigurni. Ako se slijede strani znanstvenici, oni bez razmišljanja uvijek kažu da je to Malta. Možda i zbog nepoznavanja okolnosti koje su vezane uz Mljet. Ako se čitaju znanstveni članci hrvatskih znanstvenika, onda će se vidjeti da oni i na temelju morskih strujanja pokazuju da ih je struja mogla dovesti do Mljeta u tome brodolomu. A druga je pojedinost ta da se u dijelima apostolskim spominje ugriz jedne otrovnice na tome otoku. Na Malti nije bilo i nema otrovnica, dok je na Mljetu u to doba bilo otrovnica. Tako da bi to mogao biti jedan dokaz ili jedan naznak u smjeru prepoznavanja Mljeta kao mjesta toga brodolom. Ali sigurno pitanje ostaje otvoreno. Ostavimo sad malo Pavla po strani i vratimo se Petru. Dakle, što on radi cijelo ovo vrijeme dok Pavao zapravo putuje po istočnom Sredozemlju i znamo li nešto kakva je njegova djelatnost u Rimu i kako on zapravo završava svoj život? Znamo li nešto o toj sudbini, o tom pogubljenju? Da, tradicija od vrlo ranih dana želi da su i Pavao i Petar završili u Rimu i da je i to otprilike u isto vrijeme. Međutim, imamo tu problem s time što Pavao, kada piše poslanicu Rimljanima, piše iz Efeza sa svoga trećeg misijskog putovanja, on tamo pred kraj poslanice pozdravlja neke osobe u Rimu. Tamo navodi nekih 50 imena i nema tamo među njima ni Šimuna, ni Petra, ni Kefe. Dakle, ni jedno od tih imena koje bi se pripisali Petru. Tako da nam je to već pomalo čudno. Drugo što bi moglo biti čudno, to je da u dijelima apostolskim, kad Pavao dolazi u Rim, također se ne spominje nigdje Petar. A početak dijela apostolskih sav je ispunjen Petrom. Prvih 7 poglavlja zapravo govore isključivo o Petru. E sad, iz tradicije postoji to uvjerenje da je Petar nekoliko godina bio na čelu crkve u Antiohiji, da je došao do Rima. To putovanje do Rima, opet iz nekih spisa se može zaključiti da je na tom putovanju bio i u Korintu. I kada je došao u Rim, ne možemo reći sa sigurnošću. Znači, nemamo taj neki datum njegovog dolaska u Rim. Vrijeme njegovog mučeništva veže se ili negdje oko 64.
godine, to bi bili oni Neronovi progoni, ili nešto kasnije, neki smještaj oko 67. godine. I tada bi onda trebalo smjestiti i mučeništvo Pavlovo, znači nekako u isto vrijeme. Pavao je 3 mjeseca na Malti ili na Mljetu i onda dolazi u Rim i tamo dolazi do jednog vremena koje je meni onako malo čudno, to je taj kućni pritvor. Dakle, on je stvarno u kućnom pritvoru, čini mi se, 2 godine. Da bi onda opet se otvorio cijeli taj slučaj i na kraju zapravo došlo do njegovog pogubljenja. Što se događa sa Pavlom u tim godinama dok je on u Rimu? Da, s Pavlom tu imamo mnogo otvorenih pitanja. On je u onome što se zvalo custodia militaris, znači imao je vojnu pratnju. To je tada moglo značiti ili da je od toga da je u zatvorenoj nekoj vojnoj konstrukciji kroz cijelo vrijeme ili da je u kućnom pritvoru koji je mogao biti i prilično slobodan. Prema onome što čitamo u djelima apostolskim, to je bilo takva vrsta jednog slobodnog kućnog pritvora gdje on mogao primati kršćane koji su bili u Rimu, gdje on mogao s njima normalno komunicirati. Djela apostolska zaključuju s time da je kroz 2 godine Pavao djelovao u Rimu. I s time se zaključuju. U poslanicama koje imamo, koje su u Novom Zavjetu pripisane Pavlu, razlikujemo 7 poslanica koje se obično nazivaju autentičnima. I zadnja od tih bi bila pisana negdje možda 63. godine. To bi bila poslanica Filemonu, vrlo osobna jedna poslanica u kojoj Pavao potiče toga Filemona da dobrohotno prihvati jednoga roba imenom Onezima koji je pobjegao Pavlu, a sva trojica su bili kršćani. I to bi bila ta vjerojatno zadnja njegova vlastita poslanica. Tu je još 6 poslanica za koje piše da su Pavlove. Prikazano je kao da je Pavao autor. 3 se obično nazivaju onda neautentične i 3 koje se zovu pastoralne poslanice za koje su svi danas drže da su nastale kasnije nakon Pavlove smrti, negdje oko 80. možda godine ili kasnije. I tu sad imamo neke vijesti koje su nam dodatne o Pavlovim putovanjima. Čak i u poslanici Rimljanima Pavao planira da bi nakon Rima putovao dalje na zapad prema području današnje Španjolske. O tome ima i nekih izvješća isto kod Klementa Rimskoga. On to isto spominje u 2. stoljeću. Tako da neki drže da je Pavlovo zatočeništvo u Rimu završilo oslobađanjem nakon 2 godine. Tada je mogao posjetiti još jedan put Efes, što se čini iz tih pastoralnih poslanica. To su te 3 koje sigurno nisu Pavlove. Da je posjetio i Kretu, što isto tamo piše, da je posjetio i Španjolsku. I onda se mogao naći u Rimu opet u vrijeme progona kada bi kao kršćanin, zato što je kršćanin i zato što je očito bio ugledan propovjednik koji je imao i neku vodeću ulogu u crkvi, tako završio. Kad je on bio uhvaćen u Jeruzalemskom hramu, on prvo traži riječ na grčkom jeziku tako da se razabere u onom mnoštvu, da on ipak, da bi se prema njemu trebalo odnositi s kakvim takvim poštovanjem. Zatim, on prvo se obraća mnoštvu da je on Židov iz kilikijskog grada Tarza. To očito nešto značilo u toj zajednici jer Tarz je bio vrlo cijenjeni grad. Nakon toga on kaže da je on rimski građanin, na što svi ostanu zapravo na nekakav način zapanjeni. Ono čega su se Rimljani najviše pribojavali u tom momentu kada je Pavao kazao da je on rimski građanin je to što ako je on bio rimski građanin, on nije smio biti bičevan, nije smio biti tučen, nisu ga smjeli optužiti za išta bez pravilnog i pravednog suđenja. Znači, ukoliko po rimskom zakonu ne samo da bi kazni podlijegali oni koji su ga tukli, koji su ga dali tući, a tu dolaze i rimski vojnici i svjetina, nego i sam grad se mogao kazniti u kojem je takav tretman bio priuštan nekom rimskom građaninu. Godine 64. poslije Krista Rim je poharao veliki požar. Nastojeći iskoristiti tu situaciju, car Neron, koji na prijestolju nasljeđuje Klaudija 54. godine, planira izgraditi Rim u grčkom stilu.
Najveća planirana građevina je njegova palača, koja se treba prostirati preko trećine Rima. U vrijeme požara Neron je bio u svojoj vili u Anciumu, 50 km od glavnog grada carstva, i nije mogao biti odgovoran za požar. Ali stanovnici Rima svejedno su ga optužili da je podmetnuo požar. Proširile su se glasine da je Neron to učinio kako bi zadovoljio svoje estetske apetite. Rimski povjesničar Tacit i biograf Svetonije smatraju da je zbog tih glasina Neron krivnju za požar odlučio prebaciti na kršćane. U godinama nakon početka toga progona, možda oko 67. godine poslije Krista, u Rimu umiru apostoli Petar i Pavao. Pavao napisao najvjerojatnije 7 izvornih poslanica, govori se 14 tradicionalnih, 7 su najvjerojatnije izvorno Pavlove. One su skupljene u jedan svitak, a poslije toga bi se on dodao ostalim svetopisamskim tekstovima, kao što su evanđelja, i tako je nastao Novi Zavjet. Kriterij određivanja kanonskih knjiga, odnosno knjiga za koje crkva vjeruje da su nadahnute od Duha Svetoga, u slučaju Pavlih poslanica, je zapravo isti onaj kriterij, odnosno kriteriji koji se primjenjuju i na druge knjige Novog Zavjeta, odnosno i samog Starog Zavjeta. To su 3 osnovna kriterija. Apostolsko podrijeklo, u slučaju podrijeklo s obzirom na Pavla, odnosno Pavlove zajednice. Drugo, pravovjernost samih sadržaja tih poslanica. I treće je dosta važan kriterij da su one bile prihvaćene od većine ranokršćanskih zajednica. Znači proširenost, baš ovo o čemu smo govorili, da se proširilo po kršćanskom svijetu, to bi onda davalo važnost tim spisima. To su 3 osnovna kriterija. Kao što vidite, zapravo vjera odlučuje o tome što je... Ne, crkva je trebala odlučiti što je stvarno ono što crkva vjeruje. I to su ti osnovni kriteriji na temelju kojih smo danas imamo Pavlove spise. Bilo je još Pavlovih spisa, čini se da je bila i 3. poslanica Korinčanima, znači imamo danas 2 poslanice Korinčanima, a čini se da je bila i 3. Pavlo spominje još jednu u tim spisima. Za tu su nadalje poslanica Rimljanima, Galačanima, Filipljanima, prva Solunjanima i Filomenu. To su danas prihvaćene poslanice izvorno Pavlove. Drugih 7 poslanice su nadahnute Pavlovom teologijom, ali čini se da je njih pisao neko od Pavlovih učenika. U kakvom je stanju ta prva kršćanska zajednica koju su stvorili ili pomogli stvoriti Petar i Pavao? Dakle, nakon što oboje završavaju sa svojim životima, kako izgleda taj rani kršćanski svijet na Sredozemlju? Nakon, može se onda reći, tih 60. godina prvoga stoljeća, pa može se reći da je crkva prisutna u svim glavnim središtima. Oni su i Petar i Pavo i ostali koji su, nisu oni jedini koji su širili kršćanstvo tada, oni su se bazirali na gradove. I gradovi su postali središta onda iz kojih se kršćanstvo širilo u okolna područja. Najčešće su to bile najprije središta rimskih provincija, kao Efez u provinciji Aziji ili drugi gradovi. Aleksandrija osobito važno središte koja će i kasnije imati poseban ugled unutar kršćanske crkve i u 4. stoljeću kada kršćanska crkva dobije slobodu. Dakle, bili su to gradovi gdje se kršćanstvo najprije širilo najčešće iz židovskih krugova, ali su ulazili i drugi. To je zapravo, da bi se razumjelo, treba shvatiti kakva je bila situacija židovskih zajednica u tim gradovima, gdje su mnogi pogani bili simpatizeri židovstva. Bili su, možemo reći, kao pridruženi članovi sinagogama. E tu se onda regrutiralo članstvo zapravo kršćanske crkve u tom susretu tih dviju civilizacija. I tu možemo reći onda da po gradovima nalazimo te jezgre. Recimo, u Rimu je bila izuzetno snažna zajednica, već židovska zajednica. Postoje izvješća da je u Rimu prvoga stoljeća postojalo 20 sinagoga samo u gradu Rimu. I tu onda treba prepoznati plodno tlo za nastajanje i širenje jedne kršćanske zajednice. Doktore Tepert, hvala vam na večerašnjem razgovoru. Hvala i vam.
Poštovane gledateljice i gledatelji, bilo je ovo sve u večerašnjoj trećoj povijesti. Ugodan vam ostatak večeri.